Mi smo zadnja djeca koja nije imala ništa, a imala je sve. Mi smo zadnja djeca Pojus. Njega nema, nažalost, a ni takve djece više. Mi smo zadnja djeca koja je išla u školu pešice, koja je sama pisala domaće zadatke. Mi smo zadnja djeca koja su dečaci izlazili na gazozi po naše, a devojčice na lastiš. Mi smo djeca koja su se zabavljali po ulicama, djeca koji smo se delili kaubojci, indijance. Bila je tu po naši Mižanica. Mi smo zadnja djeca koja je pisala pisma, pa i ljubavna, i čestitke za novu godinu. Mi smo zadnja djeca što će da pamte kakav je imala ukus nekada hrana. Djeca koje su pravila kolač od blata, djeca koja je voljela lizalice sa pištajkom, zadnja djeca što pamte ploče i kasete, djeca koja je sakupljala salvete, značke, imali smo leksikone i spomenare. Mi smo djeca koja je pomagala ocu dok je nameštao antenu. Djeca koja je imala oca, kad te samo pogleda, sve znaš. Mi smo djeca koji se tiho smejala kako ne bi znali da smo još budni. Djeca koja su pila iz iste boce i ništa nam nije bilo i delili svoje školske užine. Mi smo djeca koja je kad dolazila nenajavljeno i po 10-ak nas. Djeca koja je bez mobilnog. Nalazili smo se svaki dan na tačnom mjestu. Mi smo djeca koja je poštovala majku i oca. Mi smo djeca koja su svakog poštovala na ulici, ustajala u autobusu i pomagala nemoćnima. Djeca koja se penjala i jela komšijske voćke. Zadnja djeca kojoj su bitnije osjećanja, a ne novac i kola. Djeca koja čita knjigu s lampom ispod čebeta. Mi smo djeca koja je naučila da se sami snalaze u svako doba i u svim situacijama. Djeca koja su učena da vole. Mi smo zadnja djeca što pamti kako je bilo bez neta. Kada odu ova djeca, svijet će ostati bez pamćenja na lepši svijet. Mi smo zadnja djeca, nažalost, takva djeca nikad više. Volim vas puno. Zapratite moj kanal, besplatno je. Hvala vam.